O njemu su opisi u starozavjetnoj prvoj i drugoj knjizi kraljeva. Živio je u 9. stoljeću prije Krista, potjecao je iz imućne obitelji. Bog ga je pozvao preko proroka Ilije kojemu je bio poslužitelj. Ovako čitamo u Svetom pismu, da je Bog naložio svetom Iliji nakon povratka s gore Sinaja. Jahve reče Iliji, idi, vrati se istim putem u Damaščansku pustinju i pomaži Elizeja, sina Šafranova iz Abel Mehole, za proroka namjesto sebe. Ode Ilija i na povratku naiđe na Elizeja, gdje ore, pred njim 12 jarmova, sam bijaše kod 12. Ilija prođe kraj njega i baci na njih svoj plašt. On ostavi volove, potrča za Ilijom i reče, dopusti mi da zagrlim svoga oca i majku, pa ću poći za tobom. Ilija mu odgovori, idi, vrati se, jer što sam ti učinio? On ga ostavi, uze jaram volova i žrtvova ih. Volujskim jarmom skuha meso i dade ga ljudima da jedu. Zatim ustade i pođe za Ilijom da ga poslužuje. Nakon što je Ilija ognjenim kolima bio uznesen u nebo, Elizej je primio snagu i moć Ilijina duha. Kao prorok ostavio je važan dojam poput Ilije. Bog je preko njega činio čudesa. Utjecao je na religiozni, ali i na politički život izabranog naroda. Molitva. Milosrdni Bože, koji si obilno izlio duh proroka Ilije na svetog Elizeja, udjeli i nama svoga duha, kako bismo ustrajno slijedili tvoj put. Po zagovoru svetog Elizeja, osnaži našu vjeru, očisti naša srca i pomozi nam u našim svakodnevnim potrebama. Amen.